Gradonačelnikov tjedan. Gradonačelnik Ivanić grada Javor Bojan Leš izvješćuje o zaključcima svoga kolegija i poslovima odrađenim u proteklih tjedan dana u emisiji Gradonačelnikov tjedan petkom u 11 sati. Pozdravljam sve slušateljice, slušatelje radio Ivanića. Jedna od najvažnijih stvari koja se je desila je svakako sjednica gradskog vijeća, koja je obuhvaćala niz ne toliko zanimljivih vjerojatno tema za naše slušatelje, no svakako smo obuhvatili dio poslova koje smo morali odraditi. I mogu reći da je u planu do raspuštanja samoga gradskog vijeća održati još jednu sjednicu. Procjenjujem da bi se to moglo desiti kroz 20-ak dana. Također smo i zatvorili naš fašnik, naši najmlađi vrtićanci vratili su gradonačelniku ključeve uz jedan prekrasan program. Ovu priliku koristim također da se zahvalim i teticama iz vrtića i roditeljima i našim najmlađim stanovnicima, vrtićancima koji su uz prekrasne maske i odličan program završili fašnička događanja u Ivanićgradu. Također smo u obilasku naših mjesnih odbora obavili sastanak sa građanima u Cagincu, predstavili gradske projekte, porazgovarali sa mještanima Cagenca uz jednu konstruktivnu raspravu i razmijenili problematiku vezanu za taj mjesni odbor. U ovome tjednu su i otvoreni natječaji vezani za radove na Zelenjaku i natječaj i šetnice, pa očekujemo u idućem tjednu odabir izvođača i eventualno nakon toga, ako ne bude žalbi, i početak i uvođenje u radove danje na samoj šetnici i na Zelenjaku. Također su započeli radovi na skate parku. U visokoj fazi završenosti je i streljana koja se nalazi na lokaciji bivše toplane na Žiravincu. Također su započeli radovi i na mostu kod Naftalana koji i financira Naftalan iz svojih vlastitih izvora. Osim Cagenaca bili smo i u Posavskim Bregima, također se družili sa građanima. U okviru zbora građana smo se upoznali sa problematikom toga dijela. U ovom tjednu smo gostovali u Senju gdje smo u okviru posjeta zajedno sa gradonačelnikom Velike Gorice, načelnikom Rugmice i saborskim zastupnicima kao i direktorom vodovoda i odvodnje Zagrebačke županije posjetili vodocrpilište koje opskrbljuje sa vodom područje Senja te otoka pripadajućih i upoznali se sa njihovim sustavom i pročistačom koji je sastavni dio kanalizacijskog sustava. I tu smo imali prilike porazgovarati i sa austrijskim partnerom koji je zapravo tamo izvođač radova. Bila je održana i Skupština Društva prijatelja prirode. Potpisali smo ugovor kojim se dom u Grabarskom brdu daje na korištenje i upravljanje DPP-a. Momentalno dom još nije završen, u fazi je drugog dijela radova, tako da očekujemo kroz mjesec dana da bude i gore jedna primopredaja toga doma. Osim toga, imali smo i inicijative i prema ministarstvima vladine državne imovine. Također smo zatražili sastanak sa ministrom prometa, gospodinom Olegom Butkovićem, vezano s najavljenu povećanje cestarine, ali o tome vjerojatno više u danima koji su ispred nas. Danas smo bili na proglašenju najboljih sportaša, mnoštvo, rekao bih, mladosti, mnoštvo sportašica i sportaša našega grada, od onih najmanjih, onih pionira, kadeta, juniora, pa do seniora i samih sportskih djelatnika. Nagradili smo one koji su u protekle godine imali najbolje rezultate, koji su najviše toga dali za sport. Ove godine grad izdvaja više novaca za naše sportske udruge, 250.000 kuna više smo izdvojili za to. Mnoštvo sportskih objekata je uređeno, stavili smo u funkciju našu kuglanu, uređujemo novu streljanu koja će kroz nekoliko dana biti puštena u promet, kreću radovi na izgradnji team building parka, parka za vježbanje na otvorenom. Uredili smo školska igrališta u centru grada, momentalno radimo skate park,
Također, znači, kroz desetak dana dolazi i umjetna trava i kreće završetak radova na igralištu, znači na Zelenjaku. Puno toga u infrastrukturu je uloženo, zamijenjeni su sustavi grijanja u dvorani na Žeravincu, čime su se postigle značajne uštede. Pa ovo je zapravo bila prilika da se sve to pobroji i da se, kad se odsvrnemo unazad, da vidimo koliko smo zapravo toga uložili u sportsku infrastrukturu grada. Drago mi je da ta infrastruktura u koju se ulaže zapravo služi svrsi, odnosno da Ivanić-Grad ima izuzetno puno darovitih sportaša koji će, koristeći evo i tu novu infrastrukturu, sigurno u budućnosti polučivati i još veće rezultate nego što je to sada. Evo, i bogati tjedan i bogati tjedan iza nas, puno toga se odradilo i nadam se da su ove informacije našim građanima bile korisne. Planovi za idućih 7 dana? Pa evo, idućih 7 dana bit će sigurno nekoliko važnih sastanaka. Planiramo izdefinirati posjete koje očekujemo u našem gradu. Očekujemo, znači, danas posjeti ministrica kulture. Također je pred nama i potpisivanje u tom slučaju i ugovora o sufinanciranju, gdje bi trebali dobiti od Ministarstva kulture sredstva za daljnje uređenje knjižnice i pučkoga učilišta. Također i slijedi priprema nekih manifestacija koje su ispred nas, i to u tom smislu će biti radne sastance vezano i za festival igračaka, vezano i za festival zborova, također za gospodarski uzlet. Očekujem da bi nas mogli i posjetiti tom prilikom ministar turizma u gradu, a također i ministrica europskih fondova, pa ćemo u tom smislu i odraditi, rekao bih, njih s pripremnih dogovora. Iskreno se evo ga nadam da ćemo u ovom periodu imati ta visoka izaslanstva u našem gradu, da ih upoznamo sa projektima i onime što su Ivanić gradu radi. I za kraj, evo, još jedan put pozdravljam sve slušateljice i slušatelje Radio Ivanića. Ukoliko ne bude prisutne, svim damama, ženama, majkama, želim svakako i ovom prilikom zaželjeti 8. mart, međunarodni praznik žena. I također svim muškarcima uputite poruku da nikako, znači, za taj dan nikako ne smiju zanemariti svoje supruge, majke i najmlađe, znači kćeri, i neka im posvete pažnju koju one sigurno tom prilikom zaslužuju. Gradonačelnikov tjedan.